Dobar vam večer, dobrodošli u Dnevnik Vinkovačke televizije. Evo što izdvajamo. Rak dojke nije neizlječiva bolest. Prevencija i rano otkrivanje povećavaju mogućnost izlječenja i do 90%. Dan ružičaste vrpce obilježen je u Vinkovcima. Pjesmom protiv nasilja u Andrijaševcima sjećanje na Josipa Klasnića kao upozorenje i poziv na sprječavanje nasilja među mladima. U Županji je započela 30. smotra kazališnih amatera Slavonije i Baranje i 5. međunarodni festival amaterskog kazališnog stvaralaštva. Obilježen je dan ružičaste vrpce. Riječ je o humanitarnoj akciji čiji je glavni cilj upozoriti na važnost ranog otkrivanja raka dojke ponajprije, jer 92% oboljelih žena može biti izliječeno ukoliko se bolest otkrije u početnom stadiju. U svijetu od raka dojke godišnje oboli 1.300.000 žena, a umre ih 458.000. U evropskim se zemljama svake 2 minute otkrije jedan slučaj raka dojke, dok svakih 6 minuta zbog te bolesti umre jedna žena. Upravo kako bi upozorile na crne statistike i potaknule sugrađanke na pregled, članice kluba žena liječenih na dojci UNA te predstavnici Lige protiv raka Vinkovci u središnjem sugradskom parku dijelili ružičaste vrpce. Nekada su ove stvarne heroine vodile bitku za svoj život, a danas su odlučile svoju priču podijeliti s ostatkom svijeta. Kažu, možda upravo njihova sudbina i pozitivan primjer spase barem jedan život. Sve to će proći, to je jako stresno i jako bolno za život, za uopće, ali sve će to proći, ozdravit će, neka samo vjeruju da će sve proći. Uz Veroniku rak je pobijedila i Mira. Od operacije preko kemoterapije pa sve do samoga kraja ostala je snažna i danas svim ženama poručuje. Nemojte nikad odustajati. Ja sam htjela odustati od bilo kakvog pregleda i mamografije i ultrazvuka i svega. I ponukao me taj zapravo poziv koji je dobro došao. Nikad nemojte odustajati. Redovno, pogotovo mladi, treba da odlaze redovno na pregled. To ne oduzima puno vremena, a znači puno. Upravo su ovakav stav kao i konstantno isticanje problema prednost u borbi, jer nikako ne smijemo zaboraviti brojke koje kažu kako u svijetu od raka dojke godišnje oboli 1.300.000 žena, a umre ih 458.000. U evropskim se zemljama svake 2 minute otkrije jedan slučaj raka dojke, dok svakih 6 minuta zbog te bolesti umre jedna žena. Mene posebno rastužuje da se dobna granica kad se bolest pojavljuje nije kao što je ranije to bilo negdje 45, 6, 50 godina, nego se je spustila na zbilja malu dobnu granicu, pa tako da već vrlo mlade žene sa 30 godina pa i mlađe oboljevaju. Vukovarsko-srijemska županija, kada je riječ o statističkim podacima oboljelim, nije iznimka u odnosu na ostatak Hrvatske. Godišnje više od 2000 žena, oko 2500 žena oboli od raka i, nažalost, postotak smrtnosti je vrlo visok, jer godišnje oko 900 žena umre od karcinoma dojke i to je poražavajući podatak. Stoga neka ovoga mjeseca vaš detalj na reveru bude ružičasta vrpca kao potpora svim ženama koje se bore s ovom opakom bolešću, jer možda baš ovaj komad tkanine nekoj od vas bude dovoljan motiv za spašavanje vlastitog života. U Otoku je održan osnivački zbor gradskog ogranka Hrvatske časničke unije. Cilj unije, čiji su ogranci već osnovani u drugim vukovarsko-srijemskim gradovima, je okupljanje umirovljenih, pričuvnih i djelatnih časnika i dočasnika oružanih snaga Republike Hrvatske i Ministarstva unutarnjih poslova u jedinstvenu udrugu. Unija je, ističe se pri osnivanju ogranaka, od iznimne važnosti za obranu i zaštitu te ostvarivanje zajedničkih interesa svojih članova i interesa Republike Hrvatske. Slijedi i kratak pregled ostalih vijesti. U okviru Dana obrane i Dana općine Nuštari ove godine je organiziran mimohod konjanika kukuruznim putem. U Domovinskom ratu tijekom opsade Vukovara jedina veza herojskog grada s ostatkom Hrvatske bio je kukuruzni put preko Bogdanovaca, Marinaca i Nuštra prema Vinkovcima. Put spasa ili kukuruzni put mnogima je spasio živote. Također, mnogi su na tom putu i pali za obranu domovine. Njima u čast 5. godinu organiziran je konjički maraton u kojem su sudjelovali klubovi i udruge iz Vukovarsko-srijemske županije.
Jučer u 7 sati i 50 minuta na međunarodnom cestovnom graničnom prijelazu Bajakovo pri ulazu u Hrvatsku policijski i carinski službenici kontrolom osobnog automobila srpskih registracijskih oznaka u prostoru između Lima i Tapacirunga zadnjih vrata pronašli su nešto manje od 10 kg opojne droge tipa marihuane skank. Nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja 64-godišnji srpski državljanin uz kaznenu prijavu zbog počinjenog kaznenog djela zlouporaba opojnih droga doveden je u ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta. Protekle noći između mjesta Stari Jankovci i Mirkovci u blizini benzinske pumpe te u mjestu Slakovci zatečena su i uhićena ukupno petorica državljana Sirije. Provedenim kriminalističkim istraživanjem utvrđeno je da su nezakonito prešli državnu granicu, zbog čega je doneseno rješenje o protjerivanju iz Hrvatske, određena zabrana ulaska i boravka u Hrvatskoj te je pokrenut postupak readmisije u Srbiju. Završila je peta filmska radionica koju u programu Dorf Edit organizira udruga ljubitelja filma Rare Vinkovci. Održana je u okviru Dječjeg tjedna u suradnji s društvom Naša djeca Vinkovci i Skigom Gunja. Sudjelovalo je 10 učenika, a sljedeća filmska radionica održat će se sljedećeg mjeseca i to na temu animacije. U Andrijaševcima je otpočela trodnevna humanitarna manifestacija pjesmom protiv nasilja u spomen na Josipa Klasnića. Cilj je staviti naglasak na nasilje među mladima, ali i podsjetiti nas umještanina koji je prije 4 godine preminuo uslijed zadobivenih ozljeda od strane petorice vršnjaka. Na nultu stopu tolerancije prema nasilju među mladima igrokazom su ukazali i srednjoškolci. Nasilje među mladima još uvijek je, nažalost, svakodnevna pojava. Sve smo više svjedoci novih priča s tragičnim završecima. Priča o Josipu Klasniću iz Andrijaševaca, mladiću koji je uslijed zadobivenih ozljeda od strane svojih vršnjaka preminuo, nikada neće biti dovoljno puta prepričana i istaknuta, a nipošto zaboravljena. 4 je godine prošlo od nesretnog događaja, a rane članova obitelji Klasnić još uvijek bole. Njega nema, nama vrijeme stoji. Od onoga dana od kada njega nema, to ništa ne može nadoknaditi. Međutim, sve ovo što se radi u spomena njega djeluje kao da baš nije sve bilo uzaludno. Ali Josipa više nećemo vratiti, samo da se to više ne ponavlja, ali da se ni ta velika nepravda ne zaboravi. Upravo kako bi potaknuli ove mlade na razmišljanje, ali i podsjetili na Josipovu žrtvu, članovi obitelji Klasniću svesrdnu pomoć udruge Akademus upriličili su trodnevno glazbeno događanje u Andrijaševcima. Sve zbog uspomene na Josipa i prvenstveno na to da se takvi slučajevi više ne događaju, da to stane, jer ja ne znam koliko Josipa još ima i da li je način da ovo društvo nasiljem rješava konflikte i takve stvari. Upravo suprotnu sliku od onoga što svakodnevno susrećemo u Crnoj kronici nastojali su odaslati mještani Rokovaca i Andrijaševaca, posebno mladi, koji su igrokazom nulta točka tolerancije na nasilje dokazali kako među mladima različitih dobnih skupina i opredjeljenja može postojati dijalog i međusobno uvažavanje. Ovo trodnevno događanje ima i humanitarnu notu. Svi prihodi od prodaje pića su namijenjeni onima kojima je najpotrebnije i to smatramo da su prije svega djeca, i to bolesna djeca s posebnim potrebama. Tako da nakon ovog projekta, kad se, što kažu, podvuče crta, svi prihodi će biti namijenjeni u tu svrhu. Svojih prihoda odrekli su se i tamburaški sastavi, a uz koncerte ovo događanje popratit će i humanitarni kros, natjecanje u street basketu te memorijalna prijateljska utakmica nogometnog kluba Frankopan i Hajduka Širokopolje. Kazališni život bogat je u Županji, gdje se održava 30. smotra kazališnih amatera Slavonije i Baranje i 5. međunarodni festival amaterskog kazališnog stvaralaštva. A uistinu se puno toga stvaralo, što govore i brojke. 19 premijera, 120 predstava i čak 35.000 posjetitelja najbolje govore o uspješnom radu amaterskih kazališta Istočne Hrvatske. Manifestacija duga 3 desetljeća obilježila je kako županjski kulturni život, tako i amatersku kazališnu scenu u Slavoniji i Baranji. Vrijednost ovog događaja prepoznat je i od strane državnog vrha, o čemu svjedoči i visoko pokroviteljstvo predsjednika Ive Josipovića. Počela je davne 1953. godine, pa se prekinula, pa nastavljena u Vinkovci 68. godine i ponovno, nažalost, prekinuta 90. godine ovim našim ratnim događanjima. A ovo je naš 5. festival županjski, međunarodni. On je prije 5 godina startao. Imali smo zadovoljstvo i priliku da krenemo.
Amaterska kazališta iz Slavonskog Broda, Pačetina, Belog Manastira, Drenovaca, Županje, Retkovaca, Belišća i Osijeka do 20. listopada u dvorani Mladost izvešće svoje najuspješnije kazališne komade. Od gostiju, da bi zadrazi karakter međunarod, dolazi nam Draft teatar iz Tuzle, jedno izuzetno kvalitetno kazalište koje je prvi puta se ove godine predstavlja našoj domaćoj publici. Ovo je prva godina kako festival neće biti i natjecateljskog karaktera. Zapravo nećemo imati najbolju predstavu, ali će stručni žiri izabrati najbolju ulogu u predstavi. Na taj način odaće se priznanje svim kazalištima koja su se odazvala ovom događaju. Prve večeri gledateljima su se predstavili glumci satiričkog kazališta iz Slavonskog Broda predstavom Kvočka. Traje vrlo kratko, furiozna je, gotovo da nema minute predaha za publiku i za glumce, pa je onda s tome i poprilično komplicirana i teška za igrat nama na pozornici. Tijekom 8 dana tako će ljubitelji kazališnih nastupa moći uživati u ukupno 9 predstava koje su za sve posjetitelje besplatne. Iz vjere za kršćanske navještaje, naziv je to pod kojim je u svetištu Gospe Ilačke upriličen susret osoba posvećenog života Đakovačko-Osječke nadbiskupije. Krunicama u rukama i molitvom kako i priliči otpočeo je godišnji susret osoba posvećenog života Đakovačko-Osječke nadbiskupije. To nam je nešto najljepše, da se međusobno malo i upoznamo, ali da se i međusobno nadopunimo u onome što nam je cilj, služiti, biti svjedoci ljudima. U susret početku godine vjere 150 svećenika, redovnika i redovnica odlučilo se okupiti pod geslom Iz vjere za kršćanski navještaj. Jer mislim da smo mi redovnici i redovnice najviše pozvani u tom smjeru svjedočiti ljudima, doprinositi u rastu u vjeri. Dan druženja u molitvi i pjesmi, ali i razmjeni životnog iskustva posebno je bio važan za redovnice. A ovakvi susreti se stara puno mi znače zato što izmijenimo iskustva i duhovna i ona na području našeg rada. A meni osobno jako puno znači zbog toga što, osim što sam zajedno sa svojom zajednicom došla, ali meni kao osobno znači da ja mogu Majci Božoj neke svoje osobne želje, nakane i zahvalnost, najviše zahvalnosti, da zahvalim, da ne moram da čekam neke posebne prilike po Božnosti. Na koncu dodajemo kako je u okviru susreta upriličeno predavanje Frante Vučkovića na temu Posvećeni život iz vjere za kršćanski navještaj u služenje euharistijskog slavlja kojega je predvodio Đakovačko-Osječki nadbiskup dr. Marin Srakić. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Ugodna vam večer.